što je u pitanju, je li u pitanju nesposobnost ljudi koji ga obnašaju takve funkcije i da je čista slučajnost da netko baš zna da se za jedan cent prodaje plin i nitko ne da baš taj dan ni jednu veću boju. Da nije bilo, recimo, afere INA, gdje se događalo nešto slično, samo sa daleko većim ciframa, onda bi mogli govoriti o slučajnosti. Da nije bilo legitimnog zahtjeva oporbe prije 7 ili 8 mjeseci da se razriješi HERA koja je ovom obaviještena prije više od mjesec dana, spomenuli ste 7 dana javnost, 10 dana vlada, HERA je dobila obavijest prije više od mjesec dana, da nije bilo legitimnog zahtjeva oporbe da se njeno vodstvo razriješi koje su vladajući odbili, onda bi mogli govoriti da se radi samo o nesposobnosti. Ali bojim se da bi ovdje mogao biti i dublji razlog, a to je da se nekome pomogne da se financijski obogati. I zato je u cijeloj ovoj priči ključno stvari iznijeti na svjetlo. A jedna od tih koja treba ugledati svjetlo dana je tko je sve i po kojim cijenama i u kojem vremenskom razdoblju kupovao plin za 1 cent, za 1 ili 10 eura, u svakom slučaju od 4000 do 4 puta manje nego što je bila ona cijena po kojoj je kupovao HEP, a razliku su podmirivali svi hrvatski građani. Svatko, kad bilo što kupi u dućanu i plati PDV, pomogao je da se nadoknadi ova šteta. Ali ima tu i drugih stvari o kojima će trebati razgovarati u danima koji dolaze, kao što je primjerice gradnja pruge od Zagreba do Karlovca, gdje znamo da preko 300 dana izvođaču nije dostavljena dokumentacija i gdje je njegov zahtjev u ovom trenutku, već u ovom trenutku, 5,5 milijuna eura, za što je iz HŽ infrastrukture kaže, morat ćemo platiti. A što je sa sredstvima, koja ako ih ne povučemo na vrijeme, neće doći iz europskih fondova? Što je sa porastom cijena? Dakle, mi imamo splet neodgovorne vlade, duboko umočene u kriminalne aktivnosti, za što ceh u konačnici plaćaju svi građani ove zemlje. I taj ceh nije 100.000 kuna, niti 100.000 eura. To su milijuni za sada.